Dobrodošli u video sa afirmacijama za uspješno položen vozački ispit. Kao što znate, mi sami kreiramo realnost u kojoj živimo. Mi smo ono o čemu mislimo i ono u šta vjerujemo. Ovaj video je napravljen da ga slušate dok sjedite, ležite, šetate, vozite se. Najveća moć afirmacija je u tome da mijenjaju naša uvjerenja, a time kreiraju realnost kakvu želimo. Tako da ovim videom kreiramo uspješno položen ispit vozačke dozvole i toga da budemo savjesni, odgovorni i veoma dobri vozači. Pa počnimo. Konačno položila sam ispit za vozačku dozvolu. Najbolja sam. Savjesna sam i pažljiva. Na cesti sam odličan vozač. Testovi za vožnju su mi veoma laki. Dobila sam maksimalan broj bodova. Samouvjerena sam i znam da je riješeno. Ispit mi je najmanji problem. Ja uživam u vožnji. Sve više me zanimaju propisi i znakovi i volim da vozim. Samouvjerena sam, opuštena i veoma sretna dok sam za volanom. Pažljiv i savjestan sam vozač. Riješeno je. Opuštena sam i nemam razloga za brigu. Ne plašim se polaganja testova, jer znam da odlično poznajem propise, znakove i raskrsnice. Totalno sam opuštena i samouvjerena. Uživam dok učim i saznajem nova pravila. S razumijevanjem čitam i usvajam nova znanja o vožnji. Toliko sam sretna što sam položila. Sretna sam jer mogu da idem gdje god poželim. Položila sam. Riješila sam test sa najviše mogući osvojenih bodova. Konačno, vozačka dozvola je u mojim rukama. Opuštena sam, pažljiva, samouvjerena i odlična dok vozim. Uživam u vožnji. Pažljiv sam i oprezan vozač. Savjestan i skoncentrisan na cesti za dobrobit mene i svih vozača na cesti. Ja sam odličan vozač. Sretna sam dok upravljam volanom. Sigurna sam i samouvjerena na cesti. Konačno, vozačka dozvola je u mojim rukama. Riješeno je. Moj uspjeh sa testovima za vozačku dozvolu je neizbježan. Ja znam da će taj dan biti jedan od najljepših dana u mom životu. Položila sam. Opuštena sam i veoma sretna. Testovi za vožnju su mi veoma laki. Imam osvojen maksimalan broj bodova.
Samouvjerena sam i znam da je riješeno. Ispit mi je najmanji problem jer ja uživam dok vozim. Svakim danom me sve više zanimaju propisi i znakovi. Volim da se vozim. Pažljiv i savjestan sam vozač. Ne plašim se polaganja testova jer znam da odlično poznajem propise, znakove i raskrsnice. Uživam dok učim i saznajem nova pravila. S razumijevanjem čitam i usvajam nova znanja. Riješila sam test sa najboljim mogućim ishodom. Konačno vozačka dozvola je u mojim rukama i ja sam slobodna i mogu da idem gdje god poželim. Oslobođena sam od svih strahova dok vozim, jer znam da sam savjestan i oprezan vozač. Veoma sam sigurna i opuštena u vožnji. Sa radošću prelazim nove kilometre. Vozačka dozvola je konačno u mojim rukama. U redu, to je posljednja afirmacija za danas. Udahnite, izdahnite i držite se ovih afirmacija. Imaj na umu da je tvoj uspjeh neizbježan. Tako svako jutro slušaj ove afirmacije i vjeruj da ćeš da uspiješ. Svaki tvoj strah će nestati. Voljela bih da odvojiš minut, staviš subscribe i komentar i nadam se da ćeš opet sutra doći na ovaj kanal. Želim ti fantastičan dan, uspješno položen vozački ispit i da si odličan i savjestan vozač. Vjerujem u tvoj uspjeh.